Lijep pozdrav. Sada ćemo riješiti zadatak sa mature, ljetni rok 2017. Zadatak vezan za postotke. I zadatak glasi, kaže, za kupovinu dvaju proizvoda, trgovina daje na blagajni popust 30% na jeftiniji proizvod. Kupac je dva proizvoda uz taj popust platio 374,23 kune. Kolika je najveća moguća cijena jeftinijeg proizvoda prije popusta obračunatog na blagajni? Dakle, sad slobodno u ovom trenutku možete si zaustaviti video, malo promislite o svemu da biste dakle riješili zadatak. Ako treba, pročitajte si zadatak onoliko puta koliko je potrebno da biste razumjeli kako ga postaviti. A mi krećemo na whiteboard, na bijelu ploču, da riješimo ovaj zadatak. Ok, dakle, ono što vidimo u zadatku, kaže nam, dakle, imate dva proizvoda, pa možemo evo označiti sa x, y cijenu jednog odnosno drugog proizvoda. S druge strane, s obzirom da imamo, dakle, jeftiniji i skuplji proizvod, možemo reći da x manji od y, znači x je jeftiniji proizvod, y je skuplji proizvod. Nadalje kaže da na blagajni ostvarujemo popust od 30% na jeftiniji proizvod, pri čemu dakle kupac plati sve skupa 374,23 kune. To bi dakle mogli ovako zapisati. S obzirom da je 30% na jeftiniji proizvod, a jeftiniji proizvod je x, to je dakle kao da množimo sa 0,7 taj jeftiniji proizvod i to je dakle pojeftinije od 30%. Plus y je jednako 374,23. Ovdje brzo pojašnjenje zašto množimo s 0,7x. Zato što ako mi oduzmemo 30% vrijednosti od x, pa dakle to je sve skupa 0,7x. Okay? I sad kad mi razmišljamo o ovome dolje problemu, vidimo zapravo da je ovo sustav od dvije nepoznanice u jednoj jednadžbi, što bi značilo dakle da imamo zaista puno mogućnosti za x i y. Npr. Zamislimo, na primjer, da je taj jeftiniji proizvod košta 100 kuna. Ako on košta 100 kuna, pojeftinjenje od 30% bi dalo dakle da je 70 kuna košta taj proizvod i plus y, taj skuplji, je 374,23, što znači da će y biti nešto malo više od 300 kuna. S druge strane, mogli smo na primjer birati da x 200 kuna, taj jeftiniji proizvod, ako on 200 kuna, i ako je snižen za 30%, onda imamo dakle da je 140 kuna vrijednost tog proizvoda sa sniženjem, plus y je 374,23 i tako dalje. Odnosno, očito vidimo da stvarno imat ćemo puno mogućnosti za x, y, što je sasvim jasno s obzirom da imamo jednadžbu sa dvije nepoznanice. No, međutim, što onda napraviti? Onda bismo mogli, recimo, razmišljati na ovaj način. Znači, možemo razmišljati na način sljedeći. Šta ako su ta dva proizvoda jednaka, ali s malom razlikom, jer ne smije biti jednaka. Dakle, x mora biti manji od y. Evo, najmanje što može biti razlika između njih jest jednu lipu, to jest 0,01 kuna. To jest mogli bismo postaviti ovaj zadatak da x jednako y minus 0,01, to jest da x jeftiniji samo za jednu lipu. I ako bolje pogledamo ovo dvoje, onda zapravo dobivamo sustav sa dvije jednadžbe, sa dvije nepoznanice. To već znamo riješiti. Ok, ajmo to malo drugačije zapisati, ovaj drugi red, odnosno drugu jednadžbu sa te dvije iste nepoznanice. To jest prebacimo y lijevo, zadržimo poredak da x ide prvo i onda y. I evo ga, imamo sad klasični sustav od dvije jednadžbe sa dvije nepoznanice koji možemo riješiti ručno, a možemo riješiti i sa kalkulatorom. Ručno bilo možete metodom suprotnih koeficijenata, metodom substitucije i tako dalje. No, možemo riješiti to i pomoću kasija, dakle bilo bijelog, bilo sivog, i ukucati jednostavno te koeficijente u sami kasio. I kada to vi napravite, znači ukucate 0,7, 1, 374,23
1, minus 1 i minus 0,01, dobijete da je x, dakle, cijena jeftinijeg proizvoda, 220,13 kuna i kalkulator vam naravno da onda da je y za lipu skuplje, a to je 220,14 kuna. Evo ga, dobili smo dakle ono što nas je pitalo u zadatku, a to je kolika je najveća moguća cijena jeftinijeg proizvoda prije popusta obračunatog na blagajni. Pa ja vidim, maksimalna moguća cijena od svih koji smo imali mogućnosti, imali smo ih beskonačno ili jako puno, je dakle 220,13 kuna. I mislim, to možemo sad zaista brzo provjeriti. Ako idemo vidjeti da li je to točno, 202,13, evo ga, imamo sniženje od 30%, to je plus puta 0,7, plus cijena skupljeg proizvoda koja je 202,14. I to sve skupa kad ukucamo, bi trebalo dakle ispasti kao u zadatku, pa ajmo provjeriti to. Evo ga, znači ispadne nam sve skupa 374,23 kune. Dakle, zadatak je točno riješen. Odgovor je, dakle, maksimalna vrijednost jeftinijeg proizvoda prije pojeftinjenja je bilo 220,13 kuna. Evo ga, nadam se da je sve jasno i do idućeg slušanja, gledanja. Lijep pozdrav!